Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Magdalinje Mariji Spasovo blagovjestvujušej, iz mrtvih voskresenije i javljenije, ne vjerujuše, že učenici ponosi mi viša ože stosrdi, no znamen mi voruše sjaji čudesi. Ko propovjedaniju posilahusja, i ti u Bogospodih načalnom svijetu voznesalsja jesi Ocu, oni že propovjedaša sjudu slovo, čudesi uvjerjajuše, tjem že prosvjetiše sjatjeni. Slavim Tvoje ježe iz mrtvih voskresenije, čelo